Dobar vam dan, dragi gledatelji, na početku Blic vijesti Libertas televizije. Najviše novozaraženih danas je u Zagrebu, a dvije osobe u Istri su preminule. Evo brojki za Dubrovačko-neretvansku županiju. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata nije zabilježen nijedan novi slučaj zaraze koronavirusom. Ukupno je hospitalizirano 5 osoba u općoj bolnici. U samoizolaciji nalaze se 274 osobe, a u posljednja 24 sata nije utvrđeno nijedno kršenje. Od početka pandemije na analizu je poslano 5268 uzoraka. Dug Dubrovačke opće bolnice već je starija priča, no nikako da dobije epilog. Ako bolnica ne podmiri svoje dugove, izvjesno je da neće moći dobivati lijekove. Mi već u duže vrijeme funkcioniramo uvjetima, od 4 su velika dobavljača. Jedan dobavljač iz nama nepoznatih razloga, mada držimo ritam plaćanja kao prema svim ostalima, nas drži pod sankcijama u smislu da isporučuje uz otežane uvjete, ali isporučuje. Ovo je sada nacionalni problem, uvijek je zapravo bio nacionalni problem. Korona napada sve redom, ulazi i u vlakiće na svadbama, ali i na zabave u klubovima, no ne ulazi u duge redove čekanja ispred Dubrovačke bolnice. Prva informacija iz prve ruke, znači dole je na fizikalnoj, ulazi za hitnu i sve živo, opsadno je stanje za ortopediju. I onda se ne mislila ući preko glavnog ulaza, ne može se, nego znači svi živi trebaju dole zajedno čekati. Eno 50 ljudi, ja sam naružena na fizikalnu 9, pa ne znam dokad ću doći na red, da ću doći do popodne. Znači već su problemi nastali. Dole, znači glavni ulaz je prolazan, ali dole svi čekaju zajedno na sve odjele. I sad se ne može ući u 9 na fizikalu, nego treba stati u redu i čekati dok. Takva je situacija, vjerojatno i nemaju ulaza i kako je ova korona, zbog toga je vjerojatno i tako i bilo bi bolje da se neki drugi sistem našao, ali što je tu je. Jeste li naručeni na neku pretragu, jeste li duže čekali zbog korone? Trebao sam u 5. mjesecu pa su me zvali da se odgađa, pa evo sad, ako sad bude, ako ne bude, onda ćemo vidjeti što ćemo dalje. Korona dakle ulazi na svadbe, ali ne i u trgovine, jer nema ni turista koji bi što god kupili. Općenito posao ove godine u odnosu na prošlu godinu znatno lošiji normalno i kreće se u nekom postotku od 6-7% u odnosu na prošlu godinu. Jeste li vi u zadnjih nekoliko dana primijetili, neki će reći da ima nešto više turista, da su došli neki letovi iz Britanije, kakva je vama situacija, jeste li primijetili to u zadnjih nekoliko dana? Pa moramo znati jednu činjenicu da su glavni kupci po trgovinama uglavnom bili gosti sa kruzera i izletnici, a što se tiče samih tih gostiju koji dođu, ako je neko dođe u radnju, ako uzme neki predmet ili nešto, napravimo neki račun i kad se ponadate da će to nešto krenuti, u sljedeća 2-3 dana dođe hladni tuš jer ova nema nikoga. Grad Dubrovnik uputio je javni poziv za dodjelu kredita za školovanje za sljedeću akademsku godinu. Pozivaju se studenti koji imaju prebivalište na području grada Dubrovnika. Pravo na kredit za školovanje kao i plaćanje troškova života ostvaruju studenti upisani na stručne, preddiplomske, diplomske, integrirane ili poslijediplomske studije u Hrvatskoj ili inozemstvu. Uvjet je da su hrvatski državljani s prebivalištem na području grada Dubrovnika najmanje 3 godine prije objavljivanja javnog poziva, te da u roku upisuju godinu za godinom. Cilj ovog modela kreditiranja je pružanje jednake šanse za obrazovanje svim mladim ljudima željnim znanja i napredovanja, neovisno o trenutnom imovinskom stanju njihovih obitelji. Postupak dodjele kredita provodi stručno povjerenstvo za provedbu postupka dodjele kredita za školovanje putem Upravnog odjela za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo, a javni poziv otvoren je cijelu godinu. Obrazac prijavnice kao i ostale informacije o uvjetima kreditiranja mogu se pronaći na službenim internetskim stranicama grada Dubrovnika. Prema najavama, ovaj tjedan obilježit će dobro vrijeme uz dosta sunca. Evo vremenske prognoze. U nastavku dana pretežno sunčano, vjetar većinom slab do umjeren sjeverozapadni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura između 25 i 30 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Gruž, Mokošica i Župa Dubrovačka 26, Gruda 29, Cavtat 24 te Gorica 25 Celzijevih stupnjeva.
Korčula i Vela Luka 25, Mljet 21, Lastovo 24, Ploče 26, te Vidi Metković 27 Celzijevih stupnjeva. Sutra pretežno sunčano, te u većini krajeva vruće. Ujutro će puhati burin, poslije podne do umjeren jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura od 18 do 22, a najviša dnevna između 28 i 33. U nastavku tjedna pretežno sunčano, vrlo toplo i vruće, uz tople noći unatoč mogućem vjetru. Bilo je to sve u Blic vijestima Libertas televizije, dragi gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program, ne propustite naše središnje vijesti u kojima možete doznati nešto više o svim ovim temama. Također pratite i naš Libero portal, a čitajte i Glas grada. Doviđenja i ugodan nastavak dana uz naš program.